ovunu. Eugen Alessa razmaja blinca za otkriju koliko je. Sada pozivam don Gorana Antunovića da blagoslovi spomen ploču. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bog, izvor sviju dobara, bio sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Bog je sve stvorio i sve uzdržava. Stoga svi događaji kojima On providonosno upravlja, a i ljudska djela koja su dobra i prema dobru vode, potiču ljudska srca i usta da blagoslivlju Boga, početnika i izvora sviju dobara. Ovim slavljem očitujemo svoju vjeru da onima koji se Boga boje i koji ga ljube sve pomaže na dobro. Mi uvijek i u svemu tražimo božansku pomoć. Stoga ne sumnjamo da prijanjajući uz volju svoga Oca možemo u Kristu sve činiti na slavu Božju. Poslušajte, braćo, riječi svetoga Pavla koji piše Kološanima. Neprestano za vas molimo, ištemo, da se ispunite spoznajom volje njegove u svoj mudrosti i svaćanju duhovnom, da živite dostojno gospodina i po svemu ugodite, plodni svakim dobrim djelom i rastući u spoznanji Božje, osnaženi svakom snagom po sili slave njegove za svaku postojanost i strpljivost, s radošću zahvaljujući Ocu koji vas osposobi za dioništvo u baštini svetih u svjetlosti. On nas izbavlja iz vlasti tame i prenese u kraljevstvo Sina ljubavi svoje, u kome imamo otkupljenje, otpuštenje grijeha. Riječ gospodnja, Bog. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Blagoslovljen si Bože, stvoritelju svemira. Ti si načinio sve dobro i zemlju si predao čovjeku da je obrađuje. Daj da se uvijek sa zahvaljivanjem služimo Tvojim stvorenjima i sva dobra dijelimo s potrebnima u ljubavi Krista gospodina našega, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Amen.